Dobar dan. Ja ću danas odgovoriti na pitanje jedne moje parohijanke koja živi u Smithville, Ontario. Da li treba čitati, kao što ona kaže, petoparačke knjige? Ona se osvrnula na knjigu izvjesne Marine Bulatović-Barni, koja je napisala knjigu Nina od Arabije i sada priprema drugu knjigu srećna srpska pravoslavna nova godina. Da bi odgovorio na to pitanje, ja sam odmah pročitao tu knjigu Nina od Arabije. E, knjiga je e, za nju predosadna, nema nikakvog smisla. E, ja ću reći kao sveštenik da nije jeretička. E, rekao sam djeci mojih parohijana, čitajte sve što vas ne zamara, znači ne morate samo čitati Bibliju, čitajte i ostale knjige, tu knjigu u Torontu možete kupiti u prodavnicama hrane, znači nema je niti u jednoj biblioteci. E, knjiga je zbir e, fantazije, istina, poluistina, neistina. E, autor je imala tendenciju da malo izigra, da se ismije sa kulturom Saudijske Arabije, malo sa islamom, malo sa ljudima koji vjeruju zatim da je litar benzina jeftiniji od litra vode i tako dalje, onda previše je posvetila pažnju svom egu, oblačenju, šminkanju, modi i tako dalje, malo liječenju određenih frustracija što je ok. Ja kad dođem u Podgoricu, ja redovno posjećujem jedan kafić gdje se družim sa prijateljima, Alan Ford u City Quartu. Ne samo što je hrana dobra, također i piće, ali što na zidovima ima u okvirenih časopisa Alan Forda, to su omiljeni stripovi mog djetinstva i meni je tamo jako zanimljivo. Svakako autorka je tom knjigom ovaj, nije dostigla nikakav nivo, znači to je malo niži nivo od Alan Forda ili Čika iz Zagora, onoga što smo čitali dok smo bili djeca, ali za nekoga može biti zanimljivo. Znači, što se tiče crkve i crkvene nauke, to nije niti eretička, jednostavno je nekako neutralna, to je kao lahmus papir koji ne reagira niti na jednu bazu ni kiselinu. Sada, E, zašto se, ako, ako je to petoparačka literatura, zašto se njome bavi moja parohijanka? Ovaj, ona voli da čita kao što većina nas čita, a pogotovo kad se e, knjige štampaju na našem jeziku, ili na crnogorskom, ili na srpskom, ili na hrvatskom, na bosanskom. Ja sam skoro sve pročitao, e, donedavno nisam ni čuo za tu autorku Marinu, Bulatović Barni, njen stil pripovjedanja je doista nedorečen. Ja nisam književni kritičar, ali tu nema nikakve draže, nikakve ljepote. Ja sam mojim prijateljima, Albancima rekao da sam savladao albanski jezik družići se sa Kristoforidijem Konstantinom, koji je napisao dvije predivne knjige, Jeta Flutron i jeta i štepera škurt. Život leti život je prekratak. Također, uh, ruski sam naučio družiti se sa Turgenjevom. Volio sam jako Turgenjeva uh, ukrajinski sa Ivanom Dračom najviše i uh, Kotljarevski, Eneida. Uh, međutim, uh, ako bi neka, neko želio da nauči naš jezik, ovaj, crnogorski, srpski, hrvatski, bosanski, i pročitao prvu knjigu Nina od Arabije, on bi digao ruke rekao bi ne, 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 neću da uči taj jezik. Prelazim na kineski, možda će mi biti ljepši i zabavniji. Autorka kao da je htjela da nekako umori publiku i ponavljala se. Međutim, eto, baš mi je zanimljivo, Uh, izjava moje parohijanke petoparačka literatura uh, ja se sjećam kao dijete onih pet para znači imate 50 para imate 20 para i pet para petoparac e sada uh, za pet para su se mogli kupovati dzinzule dz crnogorsko slovo dzinzule i to se prodavalo na kiosku konkretno u kod druge osnovne i ovaj malo pakovanje Dzinzula. Uh, sada petoparačka literatura. Ja sam se baš nasmio kad sam to čuo. Uh, knjiga ima i istina i poluistina uh, onda da su žene baš diskriminisane u Saudijskoj Arabiji, ne, one su povlaštene. Iako ovaj uh, do skoro nisu vozile motorno vozilo. Uh iako ovaj ne mogu da sjede same u restoranu i tako dalje. oni imaju mnogo veća prava nego muškarci i islam baš onaj korijenski selefijski im to garantira. ona je tu pokazala jedno baš neznanje, totalno neznanje i o islamu i o arapskoj kulturi i o svojoj zemlji Srbiji nikakvu elokvenciju. Ovaj sada moja preporuka da li čitati Uh, petoparačku literaturu, kao što kaže moja parohijanka i Smitvila, uh, ili ne, uh, čitajte što god želite. Uh, svakako da to nije Tolstoj ili Desanka Maksimović ili Pekić ili Alki Nuša ili Alka dnuša, zavisi kako ko izgovara, koji je bio najveći dramaturg u Srbiji, a autorka je također iz Srbije. Ovaj, oni će vas fascinirati ali ovaj nekoga će možda fascinirati i autor kabarni međutim a, a, pošto svaki autor ima pravo da piše onako kako želi i ni jedan roman nije da kažem historijska činjenica tu autor ima pravo malo na fantaziju jeste doista ona nema nikakvog stila jako i ja koji nisam književni kritičar i ne razumijem se baš u moderne stilove ali mogu, mogu prepoznati da tu baš nema nekog, nekog lijepog književnog stila i ona ne može da zaintrigira nekoga tko je iole ozbiljan i koji iole poznaje i voli literaturu ali slobodno čitajte čitajte sve Pogotovo ako vam to prija i ako želite pročitajte i njenu drugu knjigu, ja ću pročitati kad izađe. Mislim da, da će malo bolje biti opisana s obzirom da, da ona doista nije upoznala ni islam ni. Da kažem mentalitet Saudijske Arabije i ljudi koji tamo žive i Mene je baš nekako iznenadilo to što ona je obratila najviše pažnje na Kamilu, kako postoji Kamila misica, ljepotica, da je biraju, ovaj, pa toga ima i u Holandiji Miss Dogs, ima kada su, da kažem, izložbe pasa, toga ima svuda. Međutim, htjela je nekako da, da bude u centru pažnje, eto, to je to. Tako da, ovaj, slobodno čitajte, čitajte i daj Bože da ima što više autora i da, da se ljudi e, zabavljaju knjigom, bolje je knjiga nego kocka, bolje je da čitate i, i, tu knjigu nego da idete recimo u Nijagarine vodapade da, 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 u kasino da kockate ili, ili ovaj, da se odajete nekom, nekom e, poročnom životu. E, ja sad izraz petoparačka literatura, davno nije sam čuo, što se tiče crkve, ona nije eretička, čitajte, volite ljude, prenosite dobru božansku energiju, volite ljude koji misle kao vi, koji ne misle kao vi, volite ljude koji su u hrišćanstvu islamu, koji su ateisti, koji su agnostici, volite sve ljude. Neka vas gospod blagoslov. Amin.